Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Lea Zidar, a tema o kojoj ćemo pričati u ovoj video lekciji je život na kopnu, zaštita tijela. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka trebali biste moći objasniti ulogu pokrova tijela različitih kopnenih organizama, povezati ključne prilagodbe u građi pokrova tijela kopnenih organizama s uvjetima staništa, povezati životne navike i rizična ponašanja čovjeka s ozljedama i razvojem bolesti pokrovnog sustava, ukazujući na važnost prevencije. Upute za rad. Tijekom video lekcije obratite pozornost na sljedeće ikone. Prva ikona znači da trebate zaustaviti video lekciju i zapisati traženo u svoje bilježnice iz biologije. Druga ikona znači da ćete razmisliti o postavljenom pitanju. Treća ikona znači da trebate upisati poveznicu ili skenirati QR kod koji vas vodi na određeni sadržaj. Četvrta ikona upućuje vas na pretraživanje mrežnih stranica i dodatne literature. Peta ikona znači da trebate odraditi zadanu aktivnost unutar jedne minute. Krenimo sada s video lekcijom. Osvajanje kopna. Prvobitni uvjeti na zemlji nisu dozvoljavali živim bićima osvajanje kopna. Poboljšanje životnih uvjeta na zemlji te smanjenje štetnog UV zračenja zbog stvaranja ozona dovodi do prve kolonizacije kopna. Najstariji fosili prvih kopnenih biljaka pojavljuje se prije otprilike 470 milijuna godina, a životinja prije otprilike 448 do 443 milijuna godina. Kako bi kopneni organizmi mogli osvojiti kopno, morali su stvoriti brojne prilagodbe. Primarnu mogućnost preživljavanja i osvajanja kopna omogućila im je zaštita tijela. Sada u svoju bilježnicu skicirajte tablicu koju ćete popunjavati prateći informacije u nastavku ove video lekcije. U drugu kolonu upisati ćete kako je građen pokrovni sustav pojedinih skupina kopnenih životinja, a u treću kolonu upisati ćete sadrži li koža pojedinih skupina životinja žlijezde, te o kojim se žlijezdama radi. Tijekom skiciranja tablice, a kasnije tijekom popunjavanja, po potrebi pauzirajte video lekciju. Zaštita tijela životinja. Razmislite, koji sustav obavlja glavnu ulogu u zaštiti tijela životinja? Ulogu zaštite tijela organizama obavlja pokrovni sustav. Pokrovni sustav uvelike ovisi o načinu života i staništu u kojem organizam živi. U početcima razvoja pokrovni sustav bio je jednoslojan. Takva se građa pokrovnog sustava zadržala i do danas kod svih beskralježnjaka. Daljim razvojem i evolucijskim napretkom dolazi do stvaranja višeslojnog pokrovnog sustava, kakav imaju svi kralježnjaci. Višeslojni pokrovni sustav omogućuje bolju zaštitu tijela te oblikovanje izraslina, kao što su perje ili dlaka, kao bolju zaštitu. Zaštita tijela obličja. Obličji su beskralježnjaci koji svoj naziv duguju građi svoga tijela. Tijelo obličja je oblo, izduženo i nekolutičavo, te imaju dvobočnu simetriju. Površina tijela obličja pokrivena je epidermom na čijoj se površini nalazi kutikula. Najviše obličja živi slobodno živućim, nenametničkim životom, no nama su poznatiji nametnički obličji. Sjetite se nekih nametničkih obličja. Najpoznatiji nametnički obličji jesu zavojita trihina, dječja glista, bijela glistica. Navedenim nametničkim obličjima zaraziti ćemo se preko probavnog sustava. Tako se zavojitom trihinom možemo zaraziti ukoliko konzumiramo nedovoljno termički obrađeno svinjsko meso. Dječjom glistom i bijelom glisticom se najčešće zarazimo ukoliko konzumiramo neoprano voće ili povrće na kojem se nalaze jajašca. Jedinke ovih organizama žive i preživljavaju u crijevima čovjeka.
Prisjetite se kakav je pH želuca. Zašto se nametnički obličeji ne razgrade u želucu prije nego što dospiju u crijevo? Nametničke obličeje kutikula štiti od probavnih sokova domaćina. Obično se sastoji od tri sloja, sva su tri sloja manje više rožnata. Kako bi obličeji preživjeli i nastavili svoj životni ciklus, neophodno je da prežive njihovi potomci. Stoga su i jajašca obličeja zaštićena čvrstom opnom koja imaju odličnu sposobnost preživljavanja. Tako, na primjer, jajašca bijele glistice u vanjskim uvjetima, van tijela domaćina, mogu preživjeti do 2 tjedna. Važno je napomenuti da se čovjek može zaraziti isključivo vrstama koje parazitiraju na ljudima, dok na psima i mačkama parazitiraju druge vrste, obličeja koje nisu zarazne za čovjeka. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela kopnenih puževa. Organi puževa nalaze se u tjelesnoj šupljini koja je okružena plaštem. Plašt većine kopnenih puževa stvara ljušturu od kalcijeva karbonata koja je jednodjelna i zavijena. Neki kopneni puževi, poput balavaca, evolucijom su izgubili mogućnost stvaranja ljušture. Puževi se kreću uz pomoć mišićnog stopala i sluzi kojem podmazuje put po kojem pužu. Izvana tijelo obavija jednoslojna epiderma. Žlijezde u koži puževa održavaju tijelo vlažnim. Razmislite, zašto je koža puževa vlažna? Zašto se za vrijeme velikih vrućina puževi nalaze u ljušturi? Puževi plućnjaci su osjetljivi na isušivanje, pa u slučaju vrućeg i sušnog vremena ulaze u stanje metaboličke inaktivnosti, estivaciju, na način da se zavuku u ljušturu i zatvore ulaz pomoću sluzavog čepa koji sprječava gubitak vode. Razmislite zašto je jedan od načina suzbijanja puževa u poljoprivredi soljenje puževa. Na koji način sol ubija puževe? Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela kolutičavaca. Kolutičavci su beskralježnjaci koji svoje ime duguju kolutičave građi tijela. Najznačajniji kopneni kolutičavac je gujavica. Površinu tijela gujavice obavija jednoslojna epiderma, obavijena tankom poroznom kutikulom. U epidermi se nalazi velik broj žlijezda koje kožu gujavice održavaju vlažnom. Razmislite, zašto je koža gujavice crvene boje? Zašto je važno da je kutikula gujavice tanka i porozna? Zašto koža gujavice mora biti vlažna? Osim zaštitne uloge, koža gujavica ima važnu ulogu u izmjeni plinova. Stoga koža mora biti vlažna, tanka i dobro prokrvljena kako bi se nesmetano mogao odvijati proces difuzije. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela kukaca. Kukci su najbrojnije životinje na zemlji. Zahvaljujući mogućnosti leta, proširili su se posvuda po svijetu. Osim građe krila, važnu ulogu osvajanja kopna imao je i razvoj pokrova kukaca. Površina tijela kukaca zaštićena je hitinsko-proteinskom kutikulom koja je mjestimično elastična. Uz pomoć pouzdanih mrežnih stranica i dodatne literature, istražite što je hitin i koja je uloga hitina u osvajanju kopna kod kukaca. Svoj odgovor na postavljeno pitanje zapišite u bilježnicu ispod tablice, a prilikom te aktivnosti pauzirajte video lekciju. Kutikula kukaca igra važnu evolucijsku ulogu u razvoju samih kukaca. Na početku uloga kutikula je bila ta da je sprječavala ulazak vode u tijelo. A osvajanjem kopna uloga kutikule se mijenja, te je sada glavna uloga kutikule sprječavanje isušivanja. Uz pomoć dodatne literature i pouzdanih mrežnih stranica,
Odgovorite na sljedeća pitanja. Rastu li kukci? Koja je uloga pigmentnih stanica u epidermi kukaca? Svoje odgovore na postavljena pitanja zapišite u bilježnicu ispod tablice. Pauzirajte video lekciju. Zaštita tijela vodozemaca. Naziv ove skupine kralježnjaka upućuje nas da je ova skupina još jednim dijelom života povezana s vodom, te da nije u potpunosti osvojila kopno. Površinu tijela vodozemaca obavija tanka koža koja sadrži mnogobrojne žlijezde koje je održavaju vlažnom. Usporedite kožu gujavice i žabe. Postoji li sličnost u građi kože? Zašto? Koža vodozemaca je tanka kako bi se mogla odvijati izmjena plinova. Razmislite. Osim potrebe za stalnim održanjem vlažnosti kože, koji još proces veže vodozemce za vodeno stanište? Vodozemci imaju jajašca koja nemaju ljusku, stoga su u nemogućnosti u potpunosti napustiti vodeno stanište. Neki vodozemci, kako bi se zaštitili od predatora, u svojoj koži imaju otrovne žlijezde, kao na primjer pjegavi daždevnjak. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela gmazova. Usporedite kožu gmazova i vodozemaca. Koja je osnovna razlika u građi kože, gmazova i vodozemaca? Gmazove možemo smatrati prvim pravim kopnenim kralježnjacima s obzirom da pokazuju izniman evolucijski napredak u građi pokrovnog sustava. S obzirom da su se pluća gmazova u potpunosti razvila, prijenos plinova više se uopće ne odvija preko kože, stoga je koža gmazova suha i prekrivena rožnatim ljuskama, što ih štiti od isušivanja. Kornjače, uz to što imaju rožnate ljuske, imaju rožnati štit, oklop, koji služi kao obrana od predatora. Osim što gmazove koža štiti od isušivanja, ljuske gmazova također igraju važnu ulogu u smanjivanju podizanja temperature tijela. Proučite sljedeću fotografiju. Što prikazuje fotografija? Rožnate ljuske sprječavaju rast, stoga gmazovi periodično odbacuju rožnati površinski sloj kože. Proces odbacivanja površinskog sloja kože nazivamo presvlačenje. Zmije se presvlače tako da odbacuju površinski sloj u jednom komadu, a gušteri na način da odbacuju dio po dio u komadima. Usporedite jaje gmazova s jajima vodozemaca. Koja je osnovna razlika u njihovoj građi? Uz građu kože, građa jajeta gmazova koja posjeduje ljusku pokazuje pravi odmak od vodenog staništa i potpunu prilagodbu kopnenom načinu života. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela ptica. Koža ptica tanka je i suha, a od žlijezdi ptice posjeduju samo jednu neparnu lojnu trdičnu žlijezdu, čiju izlučevinu kljunom razmazuju po perju. Razmislite, je li trtična žlijezda razvijenija kod ptica kopnenih ili kod ptica vodenih staništa? Zašto? Tijelo ptice prekriveno je perjem koje je proizvod rožnatog sloja kože, a građeno je od keratina. Razmislite, koja je uloga perja? Perje ima ulogu u održavanju tjelesne topline, jer se između perja zadržava zrak koji je dobar toplinski izolator. Uz pomoć pouzdanih mrežnih stranica i dodatne literature, istražite zašto su ženke ptica najčešće neugledne, a mužjaci imaju živopisno obojano perje. Svoj odgovor na postavljeno pitanje zapišite u bilježnicu ispod tablice, a tijekom provedbe ove aktivnosti pauzirajte video lekciju.
Jaja ptica po građi su slična jajima gmazova. Također sadrže ljusku koja štiti od isušivanja. Jedini dio ptice koji nije prekriven perjem jesu noge koje su prekrivene rožnatim ljuskama. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Zaštita tijela sisavaca. Koža sisavaca je znatno deblja od kože ptica. Kožu sisavaca prekriva dlaka koja, kao i perje, djeluje kao dobar toplinski izolator. Dlake se u evoluciji života na Zemlji pojavljuju prije 252 milijuna godina. Dlaka je sisavcima, za razliku od ostalih kralježnjaka, omogućila naseljavanje različitih staništa diljem svijeta. A pravi procvat u razvoju sisavaca zbio se prije otprilike 66,5 milijuna godina, nestankom prirodnih neprijatelja sisavaca, dinosaura. Većina sisavaca tijekom godine staru dlaku zamjenjuje novom, što nazivamo linjanje. Također, često boja dlake ovisi o godišnjem dobu. Tako je boja dlake polarne lisice po zimi bijela i gusta, dok na ljeto poprima smeđo sivu boju i puno je kraća. Razmislite, zašto kod nekih sisavaca dolazi do promjene boje dlake ovisno o godišnjem dobu? Promjenom boje dlake takvi sisavci se bolje uklapaju u okoliš u kojem se nalaze, te su na taj način manje uočljivi svojim predatorima. Krzno mnogih sisavaca je obojeno većinom radi skrivanja, ali je vezano i za spolni odabir. Na površini kože sisavaca nalaze se žlijezde lojnice koje služe za podmazivanje dlake i sprječavaju isušivanje kože. Osim žlijezda lojnica, na površini kože nekih sisavaca nalaze se žlijezde znojnice koje igraju važnu ulogu u termoregulaciji. Pauzirajte video lekciju i popunite tablicu. Ako niste, sada popunite tablicu traženim podacima. Po potrebi, ponovno pogledajte video lekciju. Zaštita tijela čovjeka. Iako je čovjek sisavac, građu njegovog pokrovnog sustava objasniti ćemo detaljnije. Ulogu zaštite tijela čovjeka obavlja koža. Koža je najveći organ ljudskog tijela, veličina između 1,5 i 2 metra kvadratna, te teži oko 3,5 kg. Debljina kože varira od 1 do 3 mm, ovisno o dijelu tijela na kojem se nalazi. Razmislite, na kojem je dijelovima tijela koža najdeblja, a na kojem je dijelovima najtanja? U građi kože razlikujemo tri osnovna sloja, pousminu ili epidermu, usminu ili dermu i podusminu ili hipodermu. Pousmina je gornji tanji sloj kože koji se sastoji od mrtvih rožnatih stanica i pigmenta melanina. Vaš sljedeći zadatak je pogledati kratak video i na temelju videa odgovoriti na sljedeća pitanja u bilježnicu. Koja rasa ima najviše melanina i zašto? Koja je uloga melanina? Zašto ljudi na sjevernim dijelovima svijeta imaju manje melanina? Za sintezu kojega je vitamina neophodno sunčevo zračenje, koja je uloga toga vitamina? Video možete pristupiti skenirajući QR kod ili preko sljedeće poveznice. Pri provedbi ove aktivnosti, pauzirajte video lekciju. Uloga melanina je da štiti kožu od UV zračenja. Ispod pousmine nalazi se usmina koja je deblji donji sloj kože sastavljen od elastičnih vlakana kolagena, korijena dlake, krvnih i limfnih žila, živaca, te žlijezda lojnica, znojnica i mirisnih žlijezda. Razmislite, s obzirom na to da je kod čovjeka došlo do redukcije količine dlaka na tijelu, na koji način je spriječen gubitak topline? Čovjek spriječava gubitak topline masnim naslagama te naravno odjećom. Podusmina ili hipoderma je posljednji sloj kože koji se najvećim dijelom sastoji od masnog tkiva. Uz pomoć dodatne literature i mrežnih stranica istražite što je kolagen,
Što se događa s kolagenom kako starimo? Odgovor zapišite u bilježnicu. Pauzirajte video lekciju i zapišite natuknice u bilježnicu. Razmislite, mogu li loše životne navike naštetiti najvećem zaštitnom organu u koži? Duže izlaganje suncu može dovesti do opeklina, osobito kod osoba svjetlije puti koje nemaju dovoljno melanina koji bi ih zaštitio. Neprimjerenim izlaganjem suncu nastaju opekline prvog stupnja, gdje se oštećuje površinski sloj kože. Mageži su pigmentne, dobroćudne i vrlo česte promjene na koži koje nastaju zbog nakupljanja melanocita, odnosno stanica koje stvaraju pigment melanin. Razmislite, zašto je važno kontrolirati madeže? Rak kože može se uočiti po promjenama na madežima. Melanom je zloćudni tumor kože koji nastaje iz melanocita. Smatra se da razvoj melanoma započinje nekontroliranim rastom i dijeljenjem genetički transformiranih melanocita. Naime, kada je koža izložena UV zračenju, nastaju mikrooštećenja na staničnoj razini koja potiču melanocite na proizvodnju melanina. Time se koža brani od daljnjeg štetnog utjecaja zračenja, a u obrani organizma sudjeluju i imunosne stanice koje uklanjaju oštećene stanice. Međutim, tijekom vremena se takva oštećenja DNA u stanicama kumuliraju, što posljedično dovodi do nastanka mutacija i nekontroliranog rasta i dijeljenja melanocita. Nepravilne madeže s nepravilnim rubovima koji mijenjaju boju ili rastu potrebno je pratiti kod liječnika dermatologa. Pretjerano sunčanje i izlaganje suncu ljeti u razdoblju od 11 do 17 sati može uzrokovati nastanak raka kože. Uz pomoć dodatne literature i mrežnih stranica istražite kako solari može oštetiti kožu. Pauzirajte video lekciju. Zaštita biljaka. Zaštitu biljaka možemo podijeliti na mehaničku i kemijsku zaštitu. U mehaničku zaštitu ubrajamo pokrovno tkivo koje se nalazi na površini biljaka i služi kao zaštita od vanjskih utjecaja. Pokrovno tkivo lista naziva se epiderma, a korijena rizoderma. Razmislite zašto se na prikazanoj slici kapljice vode ne upiju u list. S vanjske strane lista većina biljaka na epidermi ima kutikulu koja je pretežno stvorena od voska. Vosak je hidrofobna tvar, na taj način odbija vodu i štiti biljku od truljenja, a s druge strane sprječava izlazak vode iz biljke. Uloga voštane kutikule je i obrana od brojnih patogena. Mehaničkoj zaštiti također pripada trnje, ali i bodlje. Razmislite. Koja je uloga bodlji kod kaktusa i trnja kod ruže? Uloga bodlji i trnja je zaštita od biljojeda. U kemijsku zaštitu pripadaju određeni spojevi koji se stvaraju u biljci. Spojevi koji služe kao kemijska zaštita nemaju ulogu u održavanju homeostaze biljke. Najčešći spojevi su otrovi. Atropin i morfin su jedni od poznatijih otrova. Uz pomoć dodatne literature i mrežnih stranica istražite koje biljke stvaraju atropin i morfin i koja je uloga atropina i morfina za čovjeka. Odgovore zapišite u bilježnicu. Pauzirajte video lekciju i zapišite natuknice u bilježnicu. Zaštita tijela gljiva. Neke gljive, kao i kukci u svojoj staničnoj stjenci, sadrže hitin koji ih štiti od isušivanja. Većina gljiva sadrži brojne otrove kojima se štiti od životinja. Uz pomoć dodatne literature i mrežnih stranica istražite koje su najotrovnije gljive u Hrvatskoj i kako ih prepoznati. Pauzirajte video lekciju i zapišite natuknice u bilježnicu. Prisjetite se naučenoga te odgovorite na postavljena pitanja u bilježnicu.
Tijekom te aktivnosti pauzirajte video lekciju. Zašto pustinske žabe ulaze u ljetnu estivaciju? Koja je uloga kutikule kod nametničkih oblića? Ukoliko se Afroamerikanac preseli u Nizozemsku, koji dodatak prehrani će morati uzimati? Objasnite. Je li pokrov gmazova živa struktura koja raste zajedno sa životinjom? Objasnite. Što bi se dogodilo da je rizoderma prekrivena voštanom kutikulom? Slijedi nam aktivnost vruće olovke. U jednoj minuti zapišite u bilježnicu najvažnije zaključke o zaštiti tijela kopnenih organizama. Pauzirajte video lekciju. Dragi učenici, to bi bilo sve. Srdačno vas pozdravljam do sljedeće video lekcije.